jutro dišeće, gda regisus pali, a mesec još sajdi. Puno je simbolike bilo na komemoraciji Tomislavu Židaku, jednom od najvećih hrvatskih sportskih novinara. U tekstovima nesuđenog kazališnog redatelja Orsona Velsa sportskog novinarstva, kako su ga opisale kolege, doista je bilo puno umjetničkog, kao i u njegovom načinu života. Neki su primijetili, Zagreb se odprostio od dvojice velikana u velikom tjednu, Relje Bašića i Tomislava Židaka. A da je bio i umjetnik i čovjek od stila, dokaz je i da je njegov način pisanja bio i bit će i dalje dio stilističkih seminara na odjelu za kroatistiku pri Fakultetu političkih znanosti. Iznimno je Židakovo spisateljsko iskustvo, umijeće, osjećaj za detalj, mogućnost vraćanja istome na različite načine. Spektakl na terenu uspijevao je obnoviti u tekstu. Da pače, kada bi igrači zakazali, Židak bi znao ispisati zavodljive rečenice. Njegovi su se tekstovi čitali jer su jamčili užitak, nudili istinske emocije i prave riječi. Način na koji on, pišući, oplemenjivao nogomet, usporediv je možda jedino s načinom na koji je Ivo Tomić prenosio Dinamove utakmice. Reprezentacije Dinama bile su mu najveće nogometne ljubavi, a trener svih trenera, Ćiro Blažević, bio je ta poveznica. Još uvijek svi mi koji smo imali privilegiju da se družimo s njim, ne možemo još prihvatiti ovu tragičnu činjenicu da njega više nema. Ali nema dvojbe da će on biti nazočan u svim našim pothvatima i dalje u našim životima, jer je bio takav, ostavio je takav neizbrisiv trag i toliko dobrog je napravio za popularizaciju najpopularnijeg sporta, toliko je imao mudrosti da sačuva i one naše legende koje je vrlo često spominjao, kako bi i oni i dalje živjeli što u biti zaslužuju. To je uistinu jedan genijalan novinar i veliki humanista. Kolege iz sportskih novosti Jutarnjeg lista naročito su bili ispunjeni emocijama. Njegov prijatelj i suradnik kroz 4 desetljeća emocionalno se oprostio od Tomice. Tomislav Židak je bio briljantan novinar. On je bio po meni genij. On je bio najbolji među nama sportskim novinarima. On je bio naša perjanica. I čovjek bi pomislio da je on takav velikan, ima toliko hirova, da je s njim nemoguće surađivati, nemoguće raditi, da stalno se suočavaš sa nekim novim zahtjevima. Ne, sa njim je bilo najlakše surađivati. Zato jer je on bio novinar od formata. On je bio čovjek koji je živio novinarstvo 24 sata dnevno. Njemu je tekst bio život, njemu je novinarstvo bila hrana. I doručak, i ručak, i večera. I zbog toga je s njim bilo vrlo lagano surađivati i zbog toga je on bio takav genij kakav je bio. On je svakodnevno bio u potrazi za ekskluzivom, svakodnevno je bio u potrazi za najboljim mogućim tekstom. I svaki tekst je pisao, to je moj najbolji tekst. Naravno, takav pristup novinarstvu mora donijeti to što je donijelo, a to je Tomislava Židaka, kako ga znamo iz njegovih ne samo kolumnih, jer je on i svaki drugi tekst pisao na isti način kao te svoje kolumne. Od svog učenika oprostio se i doajen sportskog novinarstva Zvonimir Magdić Amigo. Ne jednom bili smo zajedno u istim barikadama, a onda smo bili i u protivnim barikadama, jer je to sudbina novinarstva, da se sukobljavamo, da tražimo istinu, ali smo uvijek nalazili istinu u ljepoti. A Tomica je bio upravo taj koji je ljepotom svoga sila osvojio ovaj svijet. Prema tome, momentalno je s nama, ali ostaje za sva vremena. Na kraju, možemo samo zabilježiti za one koji dolaze da je otišao novinar koji je obilježio jedno vrijeme. Od 1975. Studentskog lista, pa 20 godina u sportskim novostima, da bi do svoje smrti pisao i stvarao priče iz Maksimirske šume u Jutarnjem listu. Kolege bi rekle, otišao je onaj koji je bio veći od onih o kojima je pisao.